mojoj dragoj gošći Dalija Orešković. Dalija, dobar ti dan. Dobar dan vama i gledateljima. Baš smo razgovarali, bilo bi ovih dana nekako zgodno da te životne priče u izborne priče promijenimo, nikako da se odmaknemo od tih zaista, možemo reći, izvanrednih događanja na političkoj sceni. Pa prije svega, evo Dalija, kako moram te pitati i to ću također još za uvod ove emisije kazati. Obično s gošćama prije emisije uvijek se nekako prođem i dogovorim hoćemo li na ti ili na vi pričat, pa najčešće bude onako kako je spontano. Ja i Dalija se nekako dugo godina znamo, još dok si bila šefica povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa smo surađivali i o tome ćemo naravno pričati. Ali evo Dalija, kako si i kako gledaš ove posljednje događaje kod nas na političkoj sceni prije izbora? A vrijeme je da se nešto izdrma, odnosno uzdrma iz temelja. Nadam se da će to postići onaj cilj kojem se svi nadamo, a to je prije svega velika izlaznost birača i građana koji imaju priliku kemijskom olovkom reći kakvu državu nakon izbora žele. Da, Dalija, koliko dugo si u politici? U politici sam samo ovaj mandat, to je od 2020. godine kada sam postala saborska zastupnica. Prije toga sam sudjelovala u nekim kampanjama, malo manje uspješno. A rad u povjerenstvu ne smatram dijelom političkog života. To je za mene bila struka, neovisan i nepristran rad na čelu jednog antikorupcijskog tijela. Ali moram priznati da, nažalost, tih 5 godina u povjerenstvu je doista djelovalo kao pelin, kao otrov. Možda bi bila sretnija da ga nisam popila. Zato što je to institucija koja ima priliku vidjeti kako sustav iznutra funkcionira. Ono, kao Matrix, jel, ono, zelena slova kada padaju, ali pokazuju gdje su sve slabosti, što taj sustav uopće ne primjećuje kao prostor korupcijskog rizika i koliko je malo uopće i svijesti i znanja da to postoji. I onda je motiv da nekako uđem u politiku nastao upravo zbog tog nekog osjećaja nemoći, da jedno tijelo koje je bitno ili ključno tijelo u sustavu borbe protiv korupcije nema dovoljno jake alate, nema dovoljno jake ovlasti da nešto bitno i moćno promijeni. Da, javnost te upoznala tada kao šeficu povjerenstva. Bila si dosta, što se kaže, glasna. Ali Dalija prije povjerenstva, tvoj život, tko je Dalija bila prije nego što se počela baviti sa tako jednim teškim poslom? Pa ne vidim ništa osobito u mom životu prije toga. Dijete sam roditelja koji su 14 godina bili u braku bez mogućnosti dobivanja potomaka. Nekako sam došla na svijet kao neko veliko iznenađenje. Moji roditelji su srednja stručna sprema, radnička obitelj koja u Zagreb došla, mama iz Zagorja, tata iz Like. Nastojali su mi u okviru svojih mogućnosti pružiti sve što su mogli. Završila sam školu, studirala sam u Zagrebu, svirala sam klavir. Ništa specijalno. Pa nije baš ništa specijalno. Ima tu dosta zanimljivih detalja koje nismo ni znali. Zanimljiva kombinacija s tom likom pogotovo. Na koju stranu više prevažu ti geni? Da, geni su specifična kombinacija, ali velika je familija s jedne i s druge strane. Evo, ako postoji nešto što je posebnost u mom životu, onda je brojna familija i vrlo čvrste veze i kontakti koji su u današnje vrijeme stvarno rijetkost. Mi se svi družimo, mi se svi non stop nalazimo. Održavamo tu jednu bliskost i to je nešto što meni daje snagu. Ja znam da imam svoju infrastrukturu, ne mora biti ona stranačka, ali je sigurno brojnija nego što su to mnoge stranke koje će mi pomoći u svakom trenutku kad zagusti i kad zatreba. Znači, oni su ti najveća podrška. Sigurno ti je trebalo i puno podrške. Je li bilo teško biti na takvoj poziciji? Jesi li imala neugodnosti s obzirom kakav posao si radila? I možda neki od tih slučajeva koji je bio za tebe možda najteži, najstresniji? Znamo da se bavila s imenima kao što su i Zdravko Mamić i razni drugi, pa možeš se malo prisjetiti tog vremena. Mogu se prisjetiti kako je zapravo sve krenulo. Krenulo je možda na prvoj sjednici kad mi u ono vrijeme nismo niti znali što je to povjerenstvo i kako će to izgledati, kako će javnost na nas reagirati. U kojoj godini to pričamo? Pričam o 2013. Više od 10 godina, da. Tako je, to je negdje veljača, ožujak 2013. godine. Stvarno da, više od 10 godina.
Uglavnom, mi smo spise pripremali kao da su spisi. Za nas su oni imali svoj numerički broj. Tu su se nalazili neki političari, neki dužnosnici, ali mi nismo razmišljali o njima u tom kontekstu. Nego što je sadržaj spisa? I koncipirali smo sjednicu tako da se ona tematski veže uz određene povrede, jel, dijelova zakona kako bi se uspostavila sličnost, obrasci, isti standardi i tako nešto. I sjećam se da smo taj dan išli na posao i to je bila velika vijest. Ono, povjerenstvo će danas odlučivati o ministru ovom, o ministru onom, ministru onom. I naša reakcija je zapravo bila šok. Kako smo mi sad odjedanput vijest prije nego što smo uopće bilo što riješili. Došli smo na posao, dočekala nas je puna ona konferencijska dvorana kamera sa svih strana. Predstavnici tiskanih medija, praktički kompletna javnost. I tada smo mi osvijestili da će cijeli naš rad biti pod svjetlom reflektora. Ali ono što se tada dogodilo, nije se dogodilo, nažalost, kasnije, jel, nakon isteka našeg mandata, to je da, da je javnost stvarno vjerovala radu jedne institucije. Jer su sjednice bile iz tjedna u tjedan, jer se na tim sjednicama nalazio netko koji u tom trenutku imao političku moć. Nalazile su se funkcije koje su se prije toga smatrale nedodirljivima. I poslala se poruka da bez obzira što to tijelo ima male ovlasti, relativno je slabo, ali može poslati bitnu poruku u smislu nema nedodirljivih, radit će se po istim mjerilima, po istim principima prema svima. To je bio nekakav mali kotačić i u ono vrijeme vjesnik promjena. Da, ali sigurno su, neću reći pomogla, ali imena kojima si se bavila. Morali su i oni na neki način probiti taj led prema javnosti da se shvati koliko je to bitno. Možda je li bilo nekih problema, jesi li osjećala pritisak sa te strane? Je li bilo poziva od tih ljudi, je li bilo nekih zakulisnih igara? Na samom početku rada tog povjerenstva, opstrukcija? Na samom početku ne, nije, a nije bilo niti vremena jer smo mi sami sebi nabili tempo koje je bilo praktički nemoguće održavati. U samom početku mi nismo imali niti stručnu službu koja je mogla ispisati sve te silne akte. Naime, ako se na jednoj sjednici donese 30 odluka, te odluke moraju dobiti svoj onaj pisani oblik. U početku sam dobar dio tih odluka pisala sama. Naime, poslužila sam se nekakvim prethodnim odvjetničkim iskustvom. Odvjetnici vrlo često koriste takozvane šprance, što znači da svaka odluka ima neke svoje dijelove koje mora imati, koje i zakon propisuje. I onda kad se uspostavi jedan obrazac, onda je lakše druge dijelove koji su specifični za taj slučaj nekako u to sve skupa ugraditi. I onda postoji i jedna obraznost, može se uspoređivati da li nešto odstupa od uspostavljenih standarda i tako. A to se polako gradilo. Ali hoću reći, u možda prvi godinu, dvije, tri, dok nisu došli novi djelatnici, dok se ti djelatnici nisu obučili, to je stvarno bilo jedno vrlo naporno razdoblje. Meni je dioptrija narasla od minus jedan i nešto na minus četiri. Znači, po špranci si se bavila. Ali te šprance se zapravo koriste i dan danas. I to je ono što je... To je dobro ili loše? To je dobro. Naravno da to ne znači da se one slijepo prepisuju. Ne treba to tako shvatiti. Nego to znači da su se uspostavili određeni standardi koje to vrijeme, unatoč svim pritiscima koji su se dogodili kasnije, nije uspjelo srušiti. Oprosti, moram te prekinuti. Kad se kaže pritisci, na koje pritiske misliš točno kasnije? Pa evo, na primjer, kad je povjerenstvo donosilo odluku u predmetu Tomislava Karamarka, još uvijek su sve institucije reagirale na dopise povjerenstva na način da se dostavilo sve što se zatražilo. I u ono vrijeme bila je velika podrška ne samo javnosti nego i svih drugih državnih institucija i tijela, stručne javnosti, pravosuđa u cjelini, dakle svi su to podržavali. Prvi predmet u kojem povjerenstvo nije dobilo ono što je potrebno da bi moglo završiti slučaj je bio slučaj Kolinde Grabar-Kitarović, sjetimo se onog puta u Ameriku. Javljanja je ispred ograde. Javljanja je ispred ograde i nepostojećeg putnog naloga i tako dalje. Nakon toga su malo po malo i neke druge javne institucije, državna tijela rekla nećemo vam dostaviti ono što nas pitate. Pa se onda promijenila vlast, pa je onda ta vlast promijenila sastav
članova povjerenstva, pa je onda u nekoliko navrata pokušala promijeniti zakon. U početku se bunio GONG, stručna javnost. U nekoliko navrata su uspjeli privremeno zaustaviti namjere HDZ-a, a onda je predmet Tomislava Karamarka došao na Ustavni sud u kojem Miroslav Šeparović još uvijek ima moć utjecaja i odlučivanja, i u tom predmetu je zauzeo stajalište koje nije toliko koristilo samom Tomislavu Karamarku koliko je koristilo Andreju Plenkoviću. Naime, taj slučaj je Ustavni sud iskoristio da ospori ovlast povjerenstva. I to je danas u kontekstu ove zadnje odluke, odnosno upozorenja Ustavnog suda, itekako značajno. Naime, Ustavni sud je rekao da institucija koja se zove Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa ne može odlučivati o sukobu interesa i ne može se baviti tim etičkim načelima, standardima obnašanja pojedinih javnih i političkih dužnosti. A ja onda sad postavljam pitanje, o čemu je jučer odlučivao i raspravljao Ustavni sud? Upravo o tome, za neku drugu javnu dužnost. Da. Pa sam onda već javno komentirala da bih načelno ja podržala Ustavni sud u tome da se neka pravila podrazumijevaju za određenu javnu ili političku funkciju, i to bi bilo izvrsno da je Ustavni sud u svemu bio dosljedan i da je ta načela štitio, ali upravo je Ustavni sud, i to u ovom sastavu, te principe srušio. Da, nedosljednost jedna, možemo reći tako, i razgradnja institucije, ali spomenuli ste dvije osobe na kojima se moramo zadržati. Prva je Kolinda Grabar-Kitarović, drugi je Tomislav Karamarko. Protiv Kolinde si se borila i u kandidaturi na predsjedničkim izborima. Možeš li se malo toga prisjetiti i jeste imali neki odnos, postoje li ti odnosi možda danas? Rekla si da nije dostavila, njen ured da nije dostavio određene podatke. Nemamo li danas, znači, te podatke o tom slavnom putovanju, ili? Kasnije, debelo nakon što više to nije bilo nikome bitno, je povjerenik, odnosno institucija povjerenika za informiranje donijela odluku i zaključak da bi putni nalog trebao biti javan. On je objavljen, ali u njemu ništa nije pisalo. Ali evo, iskoristit ću to samo da napomenem da nije samo bitno da institucije rade svoj posao, nego je jako važno da ga rade pravovremeno. E, to je ono što mi nemamo. Vidi se danas to recimo i na radu DORH-a u slučaju propalog vještačenja protiv Ivice Todorića i ostalih u odnosu na kaznena djela u okviru Agrokora. Dakle, na djelu je jedna duboka razgradnja institucija i kapaciteta tih institucija da obavljaju posao zbog kojeg postoje i za koji su plaćeni iz državnog proračuna. I taj sunovrat, ta razgradnja onoga što bi država trebala predstavljati, doista jest krenuo sa promjenom vlasti i sa dolaskom Kolinde Grabar-Kitarović na mjesto predsjednice države, ali još jače sa dolaskom Andreja Plenkovića i HDZ-a na vlast. I ne radi se samo o jednoj instituciji ili jednom tijelu, radi se o jednom sustavu spojenih posuda i kaskada svih tijela. Povjerenstva je možda bilo najslabije, pa je prvo bilo na udaru, a i odluke tog povjerenstva su imale najubojitije posljedice, jer je imalo sposobnost brzog utvrđivanja činjeničnog stanja donošenja odluka, za razliku, ne znam, od kaznenog postupka koji traje 10 godina. Jel, mi smo odluku u predmetu Tomislava Karamarka donijeli za 2-3 mjeseca. I to je za politiku postavljalo opasnost. Da, predstavljalo opasnost. I za njega, vidjeli smo ga da neki dan na Saboru, odnosno na početku same predizborne kampanje HDZ-a. Mislite li da je njegov povratak u politiku moguć ili je vrijeme takvih političara prošlo po vama? Što se mene tiče, trebalo bi proći vrijeme HDZ-a kao jedne strukture. Ali očito je da se Tomislav Karamarko već vratio u kampanju, jer dolazak na ovaj skup sigurno to predstavlja, neovisno o tome hoće li on biti na listama ili ne. I da, on je rekao, što prekidam, rekao je da je došao jer jednostavno je situacija toliko opasna sa ovim Milanovićevim potezom, pa da je
ga je to ponukalo da pod svaku cijenu dođe tamo. I tu je u pravu, situacija jest opasna za HDZ. Oni su svjesni da ove izbore gube i da je to njihov kraj kao jedne strukture. Dakle, mi nemamo sad izbore na kojima se političke stranke natječu sa svojim programima, sa svojim vrijednostima, sa svojim ciljevima. To je na neki način u sporednom planu. Mi ovog trena imamo okupiranu državu. Ne ovog trena. Okupirana je država već duže vrijeme. Da nije tako, ne bih imala potrebu niti ući u politiku. Za mene je ova današnja situacija praktički slična nekakvom ratnom stanju. Jedino što nema fizičkih žrtava u koje se doslovno je to puca metkom u glavu. Ali kad vi ljudima uništite perspektivu, kada vi građanima koji se nisu htjeli pokoriti takvoj vladajućoj strukturi poručujete auf Wiedersehen, jer ako ti ovdje ne paše, izvoli, pa odi, mi ćemo te zamijeniti sa jeftinom radnom snagom. Pa što je to nego situacija u kojoj mi koji baštinimo ovu zemlju trebamo reći da je tome dosta? Da, imali smo mi izvanredno stanje i ranije. Imali smo i vladu Zorana Milanovića, bila je možda jedna od najgorih u svijetu, kažu jedna od top 10 najgorih u svijetu u to vrijeme. Zašto mislimo da bi drugi put bilo bolje? Pa i sama sam ušla u politiku zato što nisam na neki način bila zadovoljna sa politikama SDP-a. I da su normalne okolnosti, onda bi nekakve liberalne ili socijalno-liberalne političke grupacije rekle, evo, mi imamo bolji ekonomski program. Ono što tvrdim, mi ovog trena nemamo uopće uvjeta o tome raspravljati. Zato što mi nemamo ekonomiju, niti imamo uspješnost vlade Andreja Plenkovića koja će se mjeriti, eto, koliko nam je BDP sada. Pa oni kažu da je puno bolje nego u... Nemamo državu. Sad pustimo na stranu kakva je trebala ili mogla biti vlada SDP-a u ono vrijeme. Činjenica je da smo tada imali institucije koje su koliko toliko funkcionirale. Pa za početak i to Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa je nastalo i naraslo upravo u tom razdoblju, baveći se predmetima ministara i drugih visoko pozicioniranih dužnosnika SDP-ove vlade. Postavljam pitanje, je li to danas moguće? Mi smo primjerice rješavali slučaj, ne znam, pomoćnika ministra financija Branka Šegona. To je bio po sadržaju, po opsegu jedan od Linićeva desna ruka koji je, eto, za spašavanje svoje privatne tvrtke dobio kredit od HBOR-a. Tada je povjerenstvo to moglo. U nekakvom pravnom smislu to je bio jedan od složenijih slučajeva. Mi smo se bavili glavnim ravnateljem HRT-a. Što povjerenstvo danas radi? Da ne čujemo baš za neke važne. Ne da ne čujemo. Čujemo upravo suprotno od onoga što je trebala biti odluka povjerenstva. Imali smo sad na zadnjoj sjednici predmet glasnogovornika vlade Marka Milića koji je jasno davao upute za zapošljavanje svog prijatelja u Hrvatskim šumama. Da se razumijemo, to je predmet s kojim bi se trebao baviti i USKOK i DORH. Odnosno, već sada u javnosti postoje javno objavljene informacije koje mi daju pravo za zaključiti da je riječ o čistom kaznenom dijelu trgovine utjecajem. Ili nekom drugom, neka ga sam DORH kvalificira kako god hoće. Istovremeno postoji i nešto što spada u djelokrug rada i nadležnosti povjerenstva. Povjerenstvo je reklo u jednom tumačenju koje je s one strane zdravog razuma da tu ništa nije sporno i da tu sukoba interesa i zlouporabe javnih dužnosti nema. Dakle, da ste vi tamo drugačije bi odlučili. Ne samo ja, nego dakle, i prvi saziv i drugi saziv u kojem ja nisam bila, u kojem je upravljala Nataša Novaković, u ovom slučaju ne bi imalo nikakve dvojbe. Dakle, nakon 10 godina ili nakon 8 godina vladavine Andreja Plenkovića, mi smo došli do situacije da institucije ne samo da ne mogu obavljati svoj posao, nego u svojim odlukama donose dijametralno suprotne zaključke od onoga što im zdrav razum i pravo, pravni okvir nalaže. To je jučer napravio čak i Ustavni sud. A ne, kada govorimo o Ivanu Turudiću, on je itekako stručan. On je itekako stručan, međutim on je čovjek koji će krupne slučajeve rješavati po stranačkom i HDZ-ovom diktatu. Koji su, to je pokazao... koji su to slučajevi koje možemo kvalificirati kao krupni? Pa evo, bili to bili predmeti koji se, u kojima je okrivljena Josipa Rimac. Naravno da u njima Ivan Turudić nije izravno sudio,
Ali, što znači situacija u kojoj on kao predsjednik Županijskog suda u Zagrebu, koji ima u toj svojoj ulozi, u tom svojstvu mogućnost sudske uprave, kada prima u jednom vrlo privatnom i bliskom tonu Josipu Rimac na razgovore i otvoreno zapravo na neki način daje do znanja da je ona taj sastanak tražila kako bi mogla za sebe ispregovarati ili isposlovati neki benefit u tim predmetima. Na kraju krajeva on joj je sam poručio budi mirna, neće biti uhićenja. Pa to je da ga se momentalno ukloni sa svih pravosudnih funkcija na kojima se nalazi, a ne da s pozicije suca ide na mjesto glavnog državnog odvjetnika. Da, bili su i kontakti sa Zdravkom Mamićem. O kojima je lagao. I to uzastopno, nekoliko puta izravno u kamere. Funkcija glavnog državnog odvjetnika je važnija utoliko što sudovi ne mogu suditi u predmetima koji niti ne postoje. A hoće li postojati, ovisi o tome hoće li državno odvjetništvo i USKOK podignuti optužnice. Onda je sve politička volja. Dolazimo do toga na kraju da jednostavno treba uvijek netko svrha na rej da se nešto postoji krene. Politička volja. Događati li to, ili... I postoji politička zlouporaba. Mm-hmm. Ono što je HDZ napravio u državi u proteklih 8 godina je zlouporaba. Političke volje mora biti da se sustav podigne na noge, da se institucije ojačaju, da imaju kapacitet neovisnosti i nepristranosti, da potom kontroliraju tu istu političku volju i tu istu političku vlast i da protiv nje pokreću postupke tada kada je to potrebno i nužno. Neka gospodarsku analizu rade ekonomisti, ali moje pravo da tvrdim da je Hrvatska u vrijeme vlade SDP-a, ali čak i prije i u vrijeme vlade Jadranke Kosor, te HDZ-ove vlade, bila kud i kamo pravno uređenija i pravno stabilnija država. Ono što se na zakonodavnoj razini tada donosilo, dakle zakoni koji su se izglasavali, institucije koje su se uspostavljale, pravni standardi, to danas više ne postoji niti u tragovima. Kako onda komentirate tu samouvjerenost Andreja Plenkovića kad se obraća biračima, tvrdeći da je apsolutno sve pod kontrolom? Pa tako to rade apsolutni vladari. On je sebe pretvorio, ponovit ću to, nema sada Jandrokovića koji me može izbaciti iz sabornice. Da, često vas izbacivao, nije vas štedio. Nisam štedila niti ja njih, ali ono što su oni radili je zlouporaba poslovnika. Jer izreći nekom 5 sankcija u manje od 60 sekundi, pa to stvarno nešto govori. Jeste mu rekli kasnije, nakon da je malo pretjerao? Nije bilo prilike. Ja sam se jednostavno nastavila ponašati u sabornici onako kako sam se ponašala i ranije. Pružala sam otpor. To je bio moj zadatak i mislim da sam u tome bila uspješna. A moj obračun sa Jandrokovićem, konačni, će biti kada novi saziv sabora usvoji drugačija pravila poslovnika koja će saboru omogućiti da ima one kontrolne mehanizme koje danas, nažalost, ili u ova protekla 2-3 HDZ-ova mandata nije imao. Jesu li ti odnosi takvi kad se ono ugase kamere na hodnicima u saboru? Imate li prijatelje u politici i unutar sabornice? Neko s kim ćete popiti kavu? Ako mislite na ovu HDZ-ovu stranu, moj odnos s njima u sabornici, izvan sabornice, danju, noću, u snovima je isti kako to javno svojim riječima i prikazujem. Što se tiče ostalih, recimo ovaj desni spektar, postoji jedno pristojno uvažavanje, civiliziran odnos. Postoji možda čak i dio uzajamne podrške sa ženskim zastupnicama u nekim temama u kojima možda dijelimo stavove, primjerice sa, ne znam, Vesnom Vučemilović. Kada govori o ekonomiji, vrlo često se s njezinim izlaganjima slažem, ili kada Ružica Vukovac govori o poljoprivredi, mislim da su to vrlo, vrlo kvalitetne rasprave. U HDZ-u vam baš niko nije simpatičan, ima li bar jedna osoba? Da. Ne može mi niko biti simpatičan u HDZ-u, jer podržavati ono što HDZ radi znači biti protiv vlastite države i vlastitih građana i naroda. Ali vratila bi se možda na kolege iz opozicije, pogotovo sa ove lijeve strane, centar lijevo strane spektra. Tu se stvarno
van onoga što građani vide, vide neke druge ljudske osobine i mnogi, ili bolje reći mnoge, su mi stvarno postale onako drage. Ne mogu reći da smo prijatelji, ne dijelimo intimne stvari iz privatnih života, ali ono što se vidjelo u jednom danu koji nekad zna trajati i više od 12 sati, recimo da su mnoge zastupnice stekle moje veliko poštovanje. Kako vam je bila kampanja u kojoj ste sudjelovali sa Kolindom i sa Milanovićem? Kako ste ih vidjeli tada? Kako ih vidite sada? Koje po vama, možete li ih uopće ocjenjivati i usporediti njihove mandate? Mislim da je to ovog trena možda čak i nebitno pitanje. Mandat Kolinde Grabar-Kitarović je praktički zaboravljen i mislim da je dobro da je tome tako. Mislim da je tu funkciju pretvorila tako, u jedan putujući cirkus i građani su na izborima rekli što o tome misle. A što se tiče mandata Zorana Milanovića, imala sam svojih primjedbi koje sam tada javno iznosila. I mislim da... Što vas je najviše smetalo? Pa mislim da se na nekim mjestima nije trebao zateći. Primjerice u Slovenskoj za vrijeme zabrane, jer smo svi imali nekakva ograničenja. Ali i to je na neki način sada sporedno pitanje. Dakle, ja ću uvijek govoriti ono što mislim, koliko god to nepopularno bilo, i uvijek povlači za sobom ono plaćanje neke cijene. Imati jezičinu znači ne biti za svakim stolom dobro došao. Ali i dalje mislim da je bitno govoriti. Naravno, treba imati mjeru i treba imati razloga i argumente. A ovog trena je... U Hrvatskoj je nekako izvanredno stanje. Da, tako smo i mi nazvali ovu situaciju baš neki dan na naslovnici Večernjeg lista nakon objave Zorana Milanovića da kreće u kandidaturu za premijera. Da, nećemo više komentirati njegovu kandidaturu jer to više ne smijemo, ali izvanredno stanje je nastalo prije. Izvanredno stanje je nastalo onog trena kada su institucije jedna po jedna u svom pravom smislu prestale postojati. Mislim, mi nemamo povjerenstvo za sukob interesa, imamo ga na papiru. Mi više nemamo DORH, nemamo USKOK, imamo ga samo na papiru. Pa sjetimo se samo da je u predmetu Žalac DORH držao predmet u ladici dok nije došao Europski ured javnog tužitelja i rekao čekajte malo, zašto ne radite svoj posao. Pa sjetimo se da se na raspisani javni poziv za ravnatelja ili ravnateljicu USKOK-a nitko nije niti javio. Sjetimo se da je bivša ravnateljica Vanja Marušić dala ostavku pod nerazjašnjenim okolnostima. Oni su ih razjasnili. Ma nije, jesu vraga. Određenu nesreću. Recimo da su nešto rekli u što nitko nije povjerovao. Ali ajmo dalje. HERA, HROTE. Ječele za elektroničke medije, pa navedite mi instituciju koja danas stvarno nije na neki način posramila vlastito ime. I što ćemo dalje? Što se može dogoditi sa još jednim mandatom HDZ-a? Ispravit će sve što je sam krivo u ovoj državi posložio. Moći Andreja Plenkovića više nitko ne može stati na rep, jer nikoga više ne može zaustaviti nikakvim legitimnim, legalnim, pravnim sredstvima. To kao koncept više ne postoji. Svatko ko misli da mi sada izlazimo na izbore u nekakvom uređenom pravnom sustavu u kojem postoji vladavina prava, u kojem postoje ono, neupitni i dosljedni standardi, taj je u velikoj zabludi. Ono, meni se čini da nimalo ne pretjerujem kada kažem da je HDZ jedna banda. I nimalo ne pretjerujem kad kažem da je ovo praktički ono, ratno stanje, samo nisu tenkovi i nisu mitraljezi ono s čime ćemo se boriti, nego su to kemijske olovke. Eto, na jedan dan usred tjedna u kojem sve što trebamo napraviti je da pokažemo da nam je do ove države stalo. Kakve reakcije dobivate? Osluškujete sigurno javnost nakon što se okupila cijela ta ekipa oko Milanovića, jer ovo će biti izbori, ipak Milanović protiv Plenkovića. Kakve reakcije vi dobivate, vas kolege, prijatelji, dakle, rodbina, ta velika s kojoj ste spomenuli? Da, šta kažu? Moram vas ispraviti.
okupila se koalicija centar lijevo stranaka oko jedne ideje. Znači ne oko čovjeka. Oko ideje. Evo, govorim u svoje ime, a ostali neka se izjasne. Okupili smo se oko ideje da je naša odgovornost prije svega da ne dopustimo da se ponovno dogodi nešto što se dogodilo na prošlim izborima, a to je da je sveukupna opozicija dobila 240.000 glasova više nego što je to dobio HDZ i parlamentarna većina. Ali, taman koliko ima i HDZ članova, baš smo komentirali. Da, 240.000 je jako velika brojka. To znači da je, eto, sustav je takav kakav je, moramo mu se prilagoditi i kroz izbornih jedinica i Dontovoj metodi preračunavanja glasova. Sve je to u redu, ali naša je odgovornost da se ovog puta ne dogodi isto, jer to prema svim tim ljudima koji su nekom dali glas i povjerenje jednostavno nije pošteno. I ako je stvarno cilj osloboditi državu od okupacije jedne koruptivne klijentelističke klike, ako je cilj ponovno izgraditi danas urušene institucije, onda smo dužni čitav niz naših međusobnih razmirica, prijepora, različitosti staviti po strani i riješiti prvo ono što su državni i nacionalni prioriteti. Evo, to je jedna ideja uz koju sam ja svim srcem i sa svim svojim profesionalnim znanjem stala. A sve ostalo su nekakvi detalji. Neke od njih ćemo raspraviti u ovoj kampanji, a neke ključne poteze ćemo očito napraviti nakon što se objave izborni rezultati. Zašto bi ljudi vjerovali Milanoviću koji je dio svog predsjedničkog mandata sada je prilično jasno koristio već kao samu predizbornu kampanju, jer ovo se nije dogodilo preko noći? Ja ću pozvati građane i birače da vjeruju meni i da vjeruju svim ostalim čelnicima stranaka koje su se okupile u ovoj koaliciji, pa tako i onima s kojima sam možda osobno nekakvim nemilim odnosima. Pozvat ću ih, ne treba baš imenovati, svi znaju na koga mislim, pozvat ću ih da vjeruju Peđi Grbinu, pozvat ću ih da vjeruju nama kao grupaciji u kojoj nitko baš nije toliko moćan da je njegova riječ prva i zadnja. Mi ćemo razgovarati, mi ćemo i drugima dati priliku da imaju svoju riječ i svoj doprinos u izgradnji države na eto nekakvim novim zdravim temeljima. Vi pričate kao da ne samo ti, nego cijela ovaj, moram reći, ekipa koja se okupila sad već oko te ideje, kao što si rekla, kao da su izbori dobiveni. Pa ja osjećam kao da jesu. Evo, ne mogu lagati. Ono, emocija je nešto što se ne skriva. Kraj na neki način onda. To je kraj HDZ-a i kraj države koju je HDZ stvorio po svojoj mjeri. Mislim da, kad sam već pitali kako javnost reagira, mislim da se to osjetilo i na onom prosvjedu. I taj prosvjed je po meni bio nešto što je promijenilo ishod i tijek kampanje. Možda čak i potaknuo neke aktere koje nećemo imenovati na ove neuobičajene korake. Nitko nije očekivao da će taj prosvjed biti tako posjećen koliko god Plenković i HDZ i dio medija nastojao umanjiti broj ljudi koji su na taj prosvjed došli. Ne mjeri se sve samo u brojevima, mjeri se i u energiji i u porukama i u tome kakve su reakcije javnosti bile dan poslije. Jer i oni koji su mislili, ma dobro, prosvjed tamo neki ljudi, što mi nismo navikli prosvjedovati, nama je to nešto onako malo obskurno. Čudni su ti ljudi koji eto, svoje slobodno vrijeme na takav način troše. Mi se nismo baš izgradili kao nekakva eto, demokratska građanska zajednica. Ali ljudi su se ohrabrili. Pa onda, evo ovaj noćni marš za Dan žena koji se tradicionalno održava, nikada ranije nisam vidjela ovako veliku rijeku ljudi. A poruke nisu bile samo usmjerene na eto, ona tipična ženska pitanja, koja će nažalost u ovoj kampanji opet pasti negdje u neki drugi, treći ili peti plan. Stvarno su ljudi bili već revoltirani sa tim osjećajem da su pretvoreni u građane drugog reda. I da im se nameće jedan i narativ i filozofija i svjetonazor u kojem za mnoge od njih nema mjesta. Kakav se to nazor?
im se nameće kad kažeš? Uskogrudan. Uskogrudan u kojem nije dopušteno biti drugačiji, u kojem nije dopušteno misliti svojom glavom, u kojem nije dopušteno ne podlegnuti jednom licemjernom folkloru, vrlo često lažnog demokršćanstva. Evo. Ali sve su to nekakvi... Kažu da Andrej Plenković na lijevu stranu vuče taj HDZ, kako gledaš na to? Mislim da je on teška desnica, ali nije sad bitno je li on desno-ljevo ili u centru, desnom ili lijevom centru. Andrej Plenković je šef koruptivne strukture koja je okupirala državu. To je njegovo jedino obilježje. A ovo ostalo su maske koje on po potrebi stavlja ili skida, ovisno o društvu u kojem se nalazi. Ja ti misliš da je on korumpiran? Ja sam sigurna da je. Šef Borg skupine nije bila Martina Dalić, nego Andrej Plenković. To se vidi po onim mailovima koje nikako da netko analizira u okviru nekakvog predmeta eto, koji bi se otvorio, ili istraga koja bi se otvorila protiv Borgovaca. To je bio možda prvi okidač koji je pokazao da DORH i USKOK ne rade na jedan objektivan i nepristran način. I da su podlegli jednom tumačenju po kojem je sve bilo po zakonu zato što je saborska većina izglasala zakon o Agrokoru, pa eto onda tu nema uplitanja privatnih interesa u javne poslove. Mislim, to je netočno. Taj zakon je napisala jedna ortačka skupina s ciljem da na tom zakonu sama zaradi. Pa dobro, Milanovićeva vlada je napisala zakon o predstečajnim nagodbama. Znamo kakav je bio. Je. Možemo to reći da to nije bio dobar zakon, ali taj zakon se odnosi na čitav niz tvrtki. I ne možemo reći da je bilo koja od tih tvrtki oteta u korist jednog čovjeka. A vi meni navedite bilo koju kompaniju u Republici Hrvatskoj na kojoj će se zakon o izvanrednoj upravi odnositi ili na koju će se taj zakon moći primijeniti. Toga nema. Dakle, to je bio zakon isključivo namijenjen tome da se Agrokor otme i da se zdrave kompanije iz tog sustava poput Jamnice, poput Leda, poput Belja daju u nečije privatne ruke. I tu su namjere Plenkovića u samom startu bile kvarne. Naši vodeći stručnjaci za insolvencijsko pravo poput Jasnice Garačić sa katedre Pravnog fakulteta u Zagrebu upozoravali su, nažalost samo u medijima jer ih se drugdje nije moglo čuti, da se tu odstupa od nekakvih temeljnih pravnih principa, ali sve to ovoj sili i korumpiranoj mašineriji nije bilo važno niti vrijedno slušanje. Da, ta tema kao da je prošla. Spomenula si taj marš koji je bio i ženska prava koja su danas sigurno smo bolji po tom pitanju nego u ono vrijeme kad si ušla u politiku. Ali evo, Milanović kaže narikače za ove žene. Kako ti gledaš na to? A pa dobro. A šta sad? Narikače. Jesu li nam ženska prava, radije bih o tome danas bolja nego u vrijeme kada sam ušla u politiku. Pa sjetimo se velikog prosvjeda na glavnom trgu, ali i u drugim gradovima u slučaju gospođe Čavajda. Nisu nam ženska prava danas bolja. Nekako se eto, taj svjetonazor koji je nametnut i oktroiran uvukao nažalost i u javne zdravstvene ustanove u kojima su liječnici koji su došli na svoje pozicije po stranačkoj liniji u želji da napreduju, odjedanput se sjetili priziva savjesti. Riječ je o istim liječnicima koji su prije možda, ne znam, desetak ili više godina, 15 godina obavljali pobačaje, ali kada su shvatili da im to može štetiti u njihovoj daljnjoj karijeri, onda su promijenili ploču. I time su neke žene uskratili za njihova prava koja im naš pravni sustav i Zakon o zdravstvenoj zaštiti jamči. Da, mnogo je tih, da nazovimo ih tako, licemjernih i situacija i samog rješavanja. Licemjerje je manji problem. To će rješavati oni koji se to u da, nekom trenu moraju pogledati u ogledalo i suočiti sami sa sobom. Ali naš zajednički problem je je li naš pravni sustav vjerodostojan. Dakle, mene ne zanima je li neki liječnik licemjeran ili nije. Mene zanima mogu li ja
pouzdat se u ono što piše u Ustavu i zakonima Republike Hrvatske kada meni određena zdravstvena usluga treba. Mene zanima kako je taj sustav organiziran. Ima li dovoljno vremena da svi liječnici, sve pacijente obrade onda kada je njihovo zdravlje ugroženo, a ne da na listi čekanja dođu na red za godinu, dvije, kada ih možda više niti biti neće, jer će bolest do te mjere napredovati. To mi trebamo tražiti od ove države. Dakle, da ne moramo imati veze i vezice da bismo preživjeli. A nažalost smo se doveli u takvo stanje zato što smo pustili politici da po lošim kriterijima se uvuče u sve pore društva. I da je nekada puno važnije je li ravnatelj neke bolnice u dobrim odnosima sa predsjednikom vlade, sa nekakvim stranačkim šefom, a ne kakav je liječnik i koliko je kvalitetan u svojoj struci. Spomenula si cijenu koju plaćaš. Što je najteže što ti je bilo u politici? Koji moment je bio za tebe osobno najteži? Pa reći ću iskreno. Mada će me i to koštati. Dakle, u politici nisu najveći problem politički neprijatelji. Tu je situacija jasna. Zna se tko je ko i kakve su pozicije i mi pucamo jedni po drugima ono što bi se reklo nemilice. To je legitimno. Pa kad mene nazovu Sotono, zmija otrovnica koja šiklja. Kao što je dobro, Šeks rekao. Ili opasna tvar, pa na kraju krajeva i narikača. To je sve u redu. Ali u politici je zapravo teško i najteže padaju one rane koje zadaju najbliži suradnici. A zašto do toga dolazi, to je ono vječno pitanje i nije uvijek jasno. Ja sam imala stvarno težak put. Sjetimo se starta, neke prve stranke koje sam postavila na noge i tadašnjih suradnika. Razlozi zašto nekad dođe do kraha mogu biti svakakvi. Nekad je to neiskustvo. Nekad najbolji ljudi sa najčišćim idealima su nesvjesni te političke pragme i nekakvih pravila po kojima se odvija politička utakmica. I onda u najpoštenijoj namjeri naprave krive korake. Ali ima i onih koji radi to i namjerno? Ima onih koji to rade u zabludi, evo to je nekakva blaža varijanta, ali ima onih koji to doista rade namjerno iz motiva koji su neshvatljivi i eto, bilo je i takvih noževa još uvijek. Što je bilo najteže? Koji je baš moment bio za tebe? Si pomislila odustati? Konkretno se pitam. Pa bilo je jedno razdoblje u kojem sam, nisam o tome javno komunicirala, ali sam nekako mislila da ću ovaj mandat odraditi do kraja, sa punom posvećenošću u tom nekakvom saborskom radu, jer to je moje radno mjesto. Ali sam mislila da možda na sljedeće izbore neću izaći, jednostavno ću se vratiti u svoju profesiju, u svoj ured, ili imala sam čak i neke druge ideje i profesionalne planove. Ali što je prevagnulo? Zašto si mislila odustati? Zašto si odlučila ne odustati? Mislila sam se povući onog trena kada je bilo jasno da moja buduća profesionalna karijera neće biti vezana uz političku stranku Centar. Centru nisam htjela štetiti, a nekako mi onda bilo nevješto. Evo, krenuti ponovno iz početka sama dalje. Međutim, što se dogodilo? Dogodili su se ljudi, kao što se uvijek dogode ljudi, ali možda specifičnije rečeno dogodile su se brojne žene koje su mi pristupile na različite načine. Ne u smislu aha, sad ćemo mi graditi stranku, nego našli smo se na istoj valnoj duljini po pitanju nekih ciljeva, ideja, nekih drugih bitaka koje se vode mimo politike. I tako je ponovno narasla nekakva, neću reći nada, nego moja obaveza da svoju dužnost ili svoju dionicu odradim do kraja. A ona ovog trena nije odrađena. Kada će za tebe biti, što je cilj? Što je tvoj osobni neki onaj cilj u politici? S čim bi bila zadovoljna da kažeš evo sad sam ja to
odradila i mogu mirno sebe pogledati ogledalo i mogu se možda okrenuti nečem drugom. Moj cilj će biti realiziran onog trena kad se barem neke od ideja kojima sam toliko puno javno govorila, pogotovo u samoj sabornici, budu realizirane. Jer smatram da će donijeti dobro svima. I ovima s krajnje lijevog i ovima s krajnje desnog političkog spektra. I nekako mi se sada čini da postoji dobra šansa da se to i dogodi. Jer nekakvo znanje, nekakvo iskustvo, nekakav know-how specifičan kojeg imam, nema puno ljudi u ovoj državi koji to imaju u svojim rukama, stvarno mogu staviti na raspolaganje i reći evo to vam je oružje. To je stvarno oružje. Eto, tada će moj posao biti dovršen. Ali ako me pitate što se tiče nekakvih funkcija, ja sam rasterećena. Ono, nije mi nužno biti u politici u smislu funkcije. Za mene je politika sve. Za mene je politika javno progovaranje o problemima i zagovaranje rješenja. To se može raditi kroz nekakav mandat, ali nije mandat nužan. Mandat je samo olakšanje. Da. A ta nekakva javna riječ je nešto što je možda ubojitije od bilo čega. Jedina stvar koja se ne može ubiti je ideja. Ideja je uvijek bila preteča svake materije ili svake realnosti nakon toga. Sve počinje od ideje i ako je ta ideja dobra, moćna, snažna, ako ne želi posustati, kad tad će doći u priliku da se i ostvari. Što se dogodilo s centrom i što danas mislite o njihovoj, kako bi rekla, bazi, o samom Puljku? Centar je sada dio koalicije i na neki način odgovornost za centar je preuzeo SDP kao najjača ili prva karika u lancu, kao lokomotiva u kojoj je i moja stranka i centar i Fokus i svi ostali, mi smo svi vagoni. Kakva će biti sudbina? Pa to će odlučiti prije svega birači Splita kada dođu sljedeći lokalni izbori. Za Puljka govoriš? Govorim za Puljka. To više nije nešto o čemu ja trebam suditi. A u okviru ove koalicije mislim da ćemo se svi morati složiti oko nekih principa jer ćemo inače izgubiti vjerodostojnost, izgubit ćemo ono u što birače želimo uvjeriti. Jedna od stvari je sigurno taj antikorupcijski program koji mora imati jasna pravila o boljoj zaštiti zviždača. I onda se to mora na jednak način odnositi na sve nas, na svim razinama. To govoriš u kontekstu samog Puljka ili... To govorim, to su pravila koja se odnose na sve. I na kraju krajeva svi mi možemo pogriješiti. Nije problem kada se greška dogodi. Problem je kada se greška ostavi neispravljena. Da, opet me to podsjeća na ovaj Milanovićev povratak. Evo, kažeš odnosno da je to sad sve SDP lokomotiva, ali evo, Plenković je kazao da niti je Peđa Grbin više šef SDP-a, niti je Milanović predsjednik Hrvatske. Kako? A dobro. Što da mu kažem? Nije niti Andrej Plenković više predsjednik vlade, jer će uskoro biti smijenjen. Tako ja to vidim. A možda će Peđa Grbin biti predsjednik Sabora. Tko to zna? Evo. Dakle, HDZ je očito u velikoj panici i u velikom strahu. A ja bih voljela imati priliku Andreju Plenkoviću sasuti u lice sve što mu stvarno treba reći. Nažalost, popis je poprilično dug. S čime bi počela? Pa počela bi od trenutka u kojem je sve počelo, a to je slučaj Borg. I ako se sjetite gdje je sve Andrej Plenković stvarno izgubio živce, onda je upravo na tom pitanju. Rijetko. Gubi on živce poprilično često. On izgubi živce svaki puta kada se nađe u situaciji koju ne kontrolira. A ako govorimo i o nekim drugim stvarima, pa ja bi se i osvrnula na to kako se Andrej Plenković ponašao u Saboru. Preko toga se prelazi kao da je to nebitno. Spominjemo velike korupcijske afere,
HDZ se hvali velikim uspjesima ove vlade, ono sve je to nekakav već toliko puno puta prožvakani narativ. Ali što je predsjednik vlade radio u Saboru? To kao da je ono, s one strane javnog interesa. Mene zanima gdje je bio Ustavni sud kada je trebalo upozoriti Plenkovića i HDZ da ne može sam mijenjati kroj izbornih jedinica jer to nije demokratski, jer bi bilo u skladu s nekakvim temeljnim uzusima demokratskog društva da barem ustavnopravne stručnjake uključi u nekakvu radnu skupinu ili za početak da tu radnu skupinu formira. Gdje je bio Ustavni sud ili gdje je bio predsjednik Sabora kada je Andrej Plenković okupirao saborsku govornicu i mislio da može raditi što god hoće. Dakle, što hoću reći? Sad, u trenutku početka izborne trke, Ustavni sud se sjetio izmisliti ili pozivati na nekakva nepisana ustavna pravila, na nekakva načela, a istovremeno imao zatvorene oči, to čvrsto silom zatvorene oči, na grubo kršenje ne samo demokratskih standarda, nego i jasnih poslovničkih pravila. Mi smo imali situaciju u kojoj je predsjednik vlade došao u Sabor i oduzeo riječ saborskom zastupniku koji ima pisanu, ono, čvrsto zagarantiranu poslovničku prednost. Jer to tako negdje piše u nekakvom dokumentu koji ima jaču snagu od bilo kojeg zakona. Dakle, preko toga se prešlo. Dakle, hoću reći, Andrej Plenković je gazio preko svega. Ali preko svega. Gazio je preko ljudi. Gazio je preko institucija. Kad kažem preko ljudi, tu mislim na njegovog ministra kojeg je Plenković štitio rukama i nogama, na Marija Banožića, koji u pijenom stanju ubio jednog čovjeka. Mario Banožić je dan danas na slobodi, neispitan, a jedno dijete je ostalo bez svog roditelja. Dakle, zgazili su sve. Srušili su sve. To je jedna sila koja ne preza od metoda koje koristi i ne zanima ih što država tone. Ne zanima je što prosječni standard naših građana nije onakav kakav to izgleda u tim Plenkovićevim statistikama. Sloboda medija, sloboda javnog izražavanja. Dakle, sve je to pod velikim upitnikom i ugroženo je od strane današnjeg i ovog i ovakvog HDZ-a. Osim Ivana Turudića, njegovog imenovanja, evo Plenković i HDZ spominju i ruske veze, odnosno Milanoviću spočitavaju povezanost sa ruskom stranom i zapravo neosuđivanje same agresije Rusije na Ukrajinu, kako gledate na to? Mislim da svi koji smo u koaliciji rusku agresiju nedvojbeno osuđujemo. A sve što HDZ ima protiv Zorana Milanovića, neka sa dokazima javno prikaže i obznani. Samo ne znam kako će to sad napraviti s obzirom da ga ne bi ni oni smjeli spominjati u kampanji. Evo, to me zanima zašto predsjednik Ustavnog suda nije bio barem toliko dorečen. Pa da kaže hoće li poništiti izbore ako baš Andrej Plenković ili drugi HDZ-ovi jurišnici i junaci ponajviše budu imali Zorana Milanovića u svojim ustima. Da, ja ga nemam potrebe spominjati. Ovo će biti, kažeš, predizborna trka, ali ona na 100 metara, jako će biti kratka. Na 10 u sprintu. Da, koliko si ti, rekla si dobre si volje, spremna si, znači apsolutno si sigurna da će to biti pobjeda za vas na kraju? Ja mislim da će to biti pobjeda za Hrvatsku. Ja mislim da će to biti pobjeda za hrvatski narod, da će to biti pobjeda za sve građane. Dakle, do nedavno je nekakvo opće raspoloženje i atmosfera bila takva da HDZ ide u jednu glatku, ono, treću po redu uzastopnu pobjedu i pružanja prilike građanima da stvarno budu onom subjekt politika, da i sami sudjeluju u stvaranju tog novog projekta hrvatske državnosti, da se i njih nešto pita koliko god između sebe po brojnim pitanjima bili različiti. I ja sam uvjerena da će tu ideju građani prepoznati. Ovo su izbori na kojima se neće iščitavati detalji nekog političkog programa,
nego će na njih građani izaći i glasati srcem. I ako je tako, onda praktički samo nam ostaje pričekati, jel, da neko zbroji rezultate. Da, misliš da će prevagnuti srce na tu vašu? Pa srce uvijek prevaže na kraju. Vašu stranu. Ali ovdje je i stvar razuma. Jel tebe vodi ovaj srce to u politici ili, ili je ipak razum taj koji na temelju kojeg donosiš ono, primarno odluke, pa i ovu da se prikloniš jednoj strani protiv koju si imala neke kritike ranije? Bila je jedna situacija, ja sam već prihvatila sudjelovati u jednom projektu koji bi bio dobro financijski plaćen, bila bi prilika za nekakvu novu profesionalnu afirmaciju u nekom novom području. Jedino što je taj posao i taj angažman zahtijevao da se klonim javnog istupanja i javnog komentiranja, na što sam ja pristala i sa čovjekom koji je bio klijent našeg odvjetničkog ureda, a i obiteljski prijatelj, ja sam već ono, stisnula ruku. To je bila 2018. godina, međutim tada su me mnogi novinari zvali da prokomentiram neku situaciju, da nešto javno kažem, da se oglasim. I sjećam se situacije kad me nazvala jedna vaša kolegica vezano za Lovru Kuščevića. Ja sam rekla, ma ne, ali nazovite nekog od drugih članova, evo ja ću vam dati broj. Ma ne, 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 mi bismo da vi nešto, ma ne bi ja, pa dajte, ma ne, ali vi. I ja onako izreferiram sve što sam imala u tom trenu na umu. Poklopila sam slušalicu. Nakon toga sam se vratila za taj sastanak na kojem je bilo možda se skupa desetak ljudi, svako imao svoj laptop ovako ispred sebe. Ja sam ga samo zaklopila, bez riječi, onako blago suznih očiju rekla, ljudi, meni je žao. Mislim da sam tad malo i povrijedila osobu s kojom sam se bila dogovorila da ćemo nešto zajedno raditi. Financijska korist i omjer je ono, nesaglediva. Sad me vi pitate kako donosimo odluke. Nažalost, čovjek ide tamo gdje ga nešto iznutra vuče. Naravno da svi mi živimo od nekakve plaće i da nije sve jedno kolika je ta plaća i što ti ona može priuštiti ili omogućiti. Ali u nekom trenu, valjda je to bilo negdje duboko u meni, ja sam bila svjesna da bi me pojelo. Doslovno bi me pojelo. Ja bi se razbolila, dobila bi neku autoimunu bolest, ne znam. Nešto što bi me uništilo da sam šutila o svemu o čemu sam imala potrebu nešto reći. I na ono vaše ranije pitanje, kad je moja priča završena? Ono, kad vidim da se nešto počelo mijenjati na bolje. Jer sve ove neke druge prilike u životu, a čekaju me prije ili kasnije, doći ću ja do toga, ako mi još uvijek bude toliko bitno. Ali ovo je nešto što ja smatram da imam obavezu stvoriti za svoju djecu, za njihovu generaciju i za sve one koji dolaze. Ako se ljudi poput mene počnu povlačiti, a tu mislim i na druge koji su bili u prilici biti na nekakvim javnim funkcijama, u javnim ustanovama, takvih je jako puno. Dakle, svi koji su se pobunili jer su vidjeli da nešto ne štima, njima su odsječene glave. Maja Đerek u Državnim nekretninama, na primjer. Ali i brojni drugi. Tomislav Bedeković iz Veterinarskog instituta. Ma ja ću vam nabrojiti takvih na stotine. Na stotine. U početku se bore, onda nestanu sa scene. I to je trenutak kada čitavo društvo tone. E, ja bih voljela da netko bude taj koji će probiti zvučni zid, ako je onaj kojeg ne smijemo spominjati napravio jedan takav potez, ja ću mu na tome skinuti kapu, pa taman da me ono, na jumbo plakatima svaki dan naziva narikačom. Ali sada se kroz tu pukotinu moraju progurati svi drugi. I svi ti silni ljudi koji su vidjeli sve što ne valja i znaju, imaju ideju kako to popraviti, e sad je njihov trenutak da stupe na javnu scenu. Ne mora to biti politika, ne moraju to biti liste, ali jednostavno moraju reći ono što znaju i mora to biti prilika svima nama da evo napravimo ono što se u ovoj državi trebalo napraviti davnih dana. Jesi li se promijenila od kad si ušla u politiku? Kako gledaš samo na sebe, možeš li se sagledati danas i tada? Pa mislim da nisam se promijenila kao osoba. To
mi tako kažu oni koji me znaju kroz svo to vrijeme. Možda sam malo zrelija u smislu da znam te političke zakonitosti koje su takve kakve jesu, svidjela se oni meni ili ne. Pa sam tu spremna na neke kompromise. Ali ono što se mijenja, recimo mijenja se zadatak neke javne uloge. Nije isto biti u povjerenstvu za sukob interesa koji traži suzdržanost, bez obzira što misliš u tom trenutku, ali u izražavanju moraš biti suzdržan i držati se nekakve pravne formulacije. Nije isto biti oporbeni saborski zastupnik gdje moraš znati udarati i primiti udarce bez da se srušiš, ili biti danas sutra u prilici biti ili u poziciji ili na nekakvoj, ne znam, izvršnoj funkciji. Ali svaka funkcija, javna funkcija, traži da obučeš ono radno odijelo koje te jednostavno obavezuje. Stavljati određene okove. Jel? Moraš se uživiti u tu ulogu. Dobrim dijelom su sve javne funkcije nekakva javna uloga koja traži da se odrekneš dijela sebe. I možda ovo sad razdoblje između kad je kampanja je najslobodnije vrijeme u kojem možeš biti u nekim svojim drugim... U tisuću boja. U svojim bojama, da. Ali u tim bojama ne možeš biti onog trena kad preuzmeš čin. Dogod taj čin imaš, ti si u uniformi. Nisi civil. Za kraj, mogli bi još satima razgovarati. Ja sam sigurna da ćemo mi nakon izbora još jedan put sjesta i malo porazgovarati više i naravno tim rezultatima, ali o tebi, ali spomenula si mlade. Oni će mijenjati i narativ i sve ono što nas čeka u budućnosti. Pa evo, tvoja poruka mladima zapravo i prije ovih izbora, ali općenito i u nekim zaista ludim vremenima. Pa ako imam priliku, obratila bi se onima koje ne poznajem, a svrstavaju se pod nazivnik Gen Z generacija. Da. Obratila bi se jednom TikTok profilu i jednom Instagram profilu na kojem sam, ono što bi se reklo, često viđen gost. Oni su zapravo možda ponajviše krivi ili zaslužni. Oni i jedan isto tako čovjek kojeg ne poznajem sa X-a, bivšeg Twittera. Mm-hmm. U trenutku kad sam ja mislila da idem ka tome da ću se lagano ugasiti, jel, fade away, da me niko ne primjećuje, oni su primijetili neke moje saborske govore i od njih napravili, za moje pojmove, senzaciju. Dakle, u razdoblju u kojem nisam bila toliko prisutna u medijima, stvarno nisam, nije bilo gostovanja, nije bilo intervjua, nije bilo nigdje ničega, bile su te saborske rasprave, pogotovo ono popodne kad nigdje nikog u sabornici nema. Neko je od nekakvog isječka napravio priču. Osim što je to meni pomoglo, jer mi je dalo jednu javnu vidljivost koju prije toga ili bez toga ne bih imala, pokazalo je da tu Gen Z generaciju zanima što se u politici događa i tko su ti ljudi koji odlučuju o njihovoj sudbini i o njihovoj budućnosti. Ja ne znam tko među njima ima ili nema pravo glasa na ovim izborima, ali u konačnici to nije toliko niti bitno. Bitno je da postanu svjesni da politika nije nešto što oni smiju ignorirati. I ja vjerujem da će ta generacija biti puno kritičnija nego što su to bile generacije njihovih roditelja koje onako već glasaju po navici, po nekakvom svjetonazorskom spektru u kojem pripadaju. Ova generacija će tražiti odgovore na vrlo konkretna pitanja i strahove koje njih muče. Od klimatskih promjena, od sigurnosti hrane, pitke vode, migracija, ali ne migracija ovako kao što to govore ove desne hejterske, mrzilačke skupine, nego i njih zanima gdje će živjeti. Ako i odu u Europu, u Njemačku, u Irsku, i njih zanima što će se tamo događati, a ja pogotovo ih zanima zašto naša vlast ne može uspostaviti iste standarde kvalitete življenja ovdje kao što su to nama bliskim zemljama iz okruženja. Da, mnoge teme si spomenula i svakako sljedeći put kad dođeš nam goste i meni ćemo i o tome, o nekom i o vanjskoj politici,
sve nakon izbora. Hvala ti, Dalija, što se odvojila vrijeme, što hvala sam nam uljepšala dan sa svojim bojama. I eto, sretno u kampanji, sretno dalje u tom radu. Hvala vama što ste bili uz nas i vidimo se uskoro u životnim pričama.